Još je bilo posve tamno i maglovito kad je on sjeo u spremna kola i krenuo u selo. Radnici su već bili na nogama i dovikivali su mu: "Sretno! Sretno!" Listopadsko jutro bilo je hladno i ponešto vlažno, u šumi se čuo zadnji krik noćnih ptica i prvi zov danjih, a tih vjetar šumorio je po polužutom lišću. Lešić se stisnuo u sjedalo i besmisleno gledao u svijet, no niti je šta vidio, niti je šta čuo. Bio je to onaj sretni čas, za kojim je on toliko čeznuo, bila je to ona slast koju je on unaprijed ćutio i na koju se čovjek sjeća kad prijeđe, ali sada, u času kada se ona zbiva, posve je nepojmljiva i nezamjetljiva, jer ona je toliko silna da otamanjuje sve osjećaje, a čovjek ostaje bešćutan naprama svim vanjskim i unutarnjim utiscima. Prispjev u selo nađe Lešić Anku posve spremno. Bila je obučena u mrku, dosta tijesnu opravu, svježa, no ponešto blijeda. Jedva pozdravio Lešića kada je ušao. Na njoj se vidjela sva ozbiljnost i dostojanstvo tog trenutka. Ni Lešić nije mogao govoriti, nego je samo mučeći pomilova i poljubi ruku. I stari Matković i Vinko bili su spremni. Starac je nemirno hodao amo tamo, nervozno se obazirući na svaki šuštaj, kao da ga neko zove. "Ja sam gotova, hoćemo li?" upita pouzdanim glasom Anka, nastojeći svaku uzrujanost zatomiti. Na to ode u drugu sobu k majci, koja je još uvijek u postelji bila, te za kratak časak izađe s njenim blagoslovom, koji se je zrcalio na 2 suzama na njenim problijedjelim obrazima. "A sad hajdemo," reče ona i odlučnom majestetičnom kretnjom pruži ruku Lešiću. Kada ju je Matković u taj par pogledao, nije se mogao uzdržati, a da ne brizne u plač. Ona pade ocu oko vrata te izljubi najprije njega, a onda Vinka. Napokon sjedoše ona i Vinko u prednja, a Matković i Lešić u zadnja kola i odvezoše se u crkvu. U crkvi je već bilo sve pripravljeno. Vjenčani obred svršio se brzo i jednostavno. Na svećenikove riječi odgovarala je Anka tihim glasom, da se jedva čulo, dok je Lešić, koji od ganuća nije cijeloga jutra mogao riječi prozboriti, odgovarao glasno, da je odjekivalo po tihoj tamnoj crkvici. Poslije vjenčanja izljubiše se otac i Vinko sa mladencima te odoše kući, dok je njih 2 krenulo ravno na čardačine. Istom sada počelo je svitati, a na istoku razgaljivalo se zarumenjeno nebo. Konji vozili oštro. Lešić položio svoju ruku u Ankinu i htio joj govoriti slatko, nježno, anđeoski, onako kako mu je sada u srcu strujalo, ali nije mogao. On nije znao niti jedne jedine riječi izustiti. Ona je to osjećala, okrenula se k njemu i pogledala ga takovim pogledom da se on nije mogao suzdržati, a da je ne zagrli, da je ne stisne grčevito na svoje lice. I onda ju je cijelivao i šaptao joj i gukao kao golub, te kad mu je ona nedjelju dana iza toga kazivala što je sve tada izgovorio, nije se on mogao ni na jednu jedinu riječicu sjetiti. Kad su prispjeli na čardačine, onda se sunce pokaza u svem svojem veličanstvu, rujno, okruglo i veliko, obarajući magluštine na sve strane. "Sunce naše sreće," to je bila prva njegova riječ, za koju je znao da ju je izrekao. Sunce naše sreće.